odlučim da je knjiga koju danas predstavljamo na mađarskom jeziku, ja vam na kraju svojih potrebnih riječi nisam mogla reći, uzmite ju u ruke, većina od vas ne zna mađarski, ali zbog toga će nam sada po knjizi dr. Nika Šokševića govoriti dr. Anta Lomra. Poštovani gospodine ministre, poštovani gospodine Postaviće, gospođo ravnateljice, drage augure, drage kolegice i kolege. Vinko Šokčević, 1300-godišnji povijest Hrvatske, napisao je na mađarskom jeziku, ispisavši 846 stranica, namijenjen ih mađarskoj historiografskoj struci i obrazovanoj publici. Kad me je autor prije mjesec i pol nazvao i zamolio da predstavim njegovu knjigu, tada još u Budimpešti, moja prva misao bila je, što mogu prijedno ga reći o ovome delu, pola sata. Prisjetio sam se svega što sam od Vinka pročitao, razgovora vođenih tijekom proteklih godina, koji su se između ostaloga ticali upravo ove knjige i bez kakve dvojbe postojimo, njegov plan obježavat će bogatstvo i svježina pogleda, koja bi jedva mogao oslikati u raspoloživom i vremenu. Čitanje knjige ove zlesnutnje potvrdio je cijelost. Upravo zbog toga u ranjem ću tražiti odgovor na samo dva pitanja. Kao prvo, što doprinosi Mađarima i Hrvatima činjenica da je ovu knjigu napisao Vinko Šokčević? Kao drugo, kako je autor riješio prihvaćenu zadaću? Sintiza povijesti zemalja teža težava. Kulturno razvijeni narodi obično nastoje podastrijati svoju javnosti, povijest i prošlost njima pražnih zemalja i nacija. Ovdje naravno postoji više mogućnosti. Nakladnici nekih država, primjerice Italije, prevode najpovoljnije ocjenjena djela, dok drugi, naposljed Francuzi ili Amerikanci, pisanje povijesti pojedinih naroda prema svojim opištima prepuštaju vlastitim stručnjacima. U svezi autora opet se javljaju dva pristupa. Ponekad knjigu u cijelosti piše ista osoba, najčešće obrazovani novinar ili diplomat, dok se drugom prilikom susrećemo svijet više autorskim pohvatima, kada svi studionici pišu u svom stručnom području. Prednost prvoga je jedinstvena vizija i koherentan sustav gledišta, što slavi neujednačeno zanimanje i površnost, zbog kojih su ovakve knjige povremeno vrlo daleko od kriterija znanstvenosti. Mada kod drugog rješenja sva razdoblja obrađuju najbolji stručnjaci, samo u najljeđem slučaju dolazi do objedinjenja gledišta i ujednačavanja kvalitete, pa čak možemo smatrati značajnim rezultatom ako urednik uspije istrijebiti poluriječne podatke pojedinih autora. Gdje se nalazi Vinko Šokčević unutar ove autorske matrice? Na našu sreću izvan je. On je u prvom redu intelektualac dvojnog identiteta. Među njegovim recima podjednako ima Hrvata i Mađara, obje kulture donosi iz rođičarskog doma, te ih baš i ispuno pravo. S druge strane, posjeduje jedinstveno široko temeljno obrazovanje. Nakon srednje škole završene u Budimpešti, u Novom Sadu studira hrvatsku i srpsku lingvistiku i književnost, nakon čega diplomira povijest, umjetnost i arheologiju u Zagrebu. Pored poznavanja starije povijesti, posebno se bavi istraživanjem 19. i 20. stoljeća na hrvatsko-mađarskim vezama i međusobno oblikovanim slikama, što proizlazi iz njegova dvojnog identiteta. S ovom temom je stekao doktorat iz povijesnih znanosti u Pečku. Već točno 20 godina predaje hrvatsku i mađarsku povijest i kulturu na raznim domaćim hrvatskim sveučilištima. Dakle, sveukupno gledajući, autora možemo ocijeniti kao najidealnije za pisanje povijesne sinteze u temeljitog poznavatelja sveukupne hrvatske povijesti, koji je zbog svoje prvobitne naobrazbe uključen u povijest starih razdoblja, te je znanstveno kompetentan poznavatelj novih najnovijih razdoblja. Malo je vjerojatno da bi i računalni program, ako bi postojao, mogao stvoriti osobu idealniju za ovaj zadatak. Nakon što smo sporazumjeli kako je Vinko bio najbolji izbor, posljedit će odgovor na drugo pitanje. Kako je uspio obaviti zadatak? Autor sije u predgovoru postavi dvojak cilj. U prvom redu rušenje željezne zavjese nerazumivanja i ravnodušnosti između dva naroda, dok je s druge strane želio stvoriti djelo koje široko i znanstveno publici podjednako donosi novine, te se prima lako i s užitkom. Ostvaranje je, ako ga pomadamo za čisto formalno dotešta, potpuno uspješno. Ideje
izrazito dobro raščanjena, teme se unutar svih razdoblja razmatraju samostalnim, cjelovitim programima, koje se mogu čitati i posebno, poput natuknica neke enciklopedije. To je vrlo potrebno iz toga, jer je vjerojatno manji broj onih koji će ovu knjigu pročitati odjedno. Pisana je vrstvenom estetističkom prozom, oslobođena svih vrsta znanstvenih manija. Ugodna je čitka. Obogaćena je prodnim fotografijama, razminjivanim doprinosem i zemljivim, čije se važnost ne može dovoljno naglasiti. Svaki nedak teksta znači ljubavu prema predmetu, dokazajući da se radi tu možda najvećoj ljubavi autorova života. Vrlo bitno mat svakra s razmjernost bilježaka. Sinteza pomišlja, pozivajući se na čitkost, izostavlja ljubi bilješke, pa povjera njihovih tvrdnji postaje skoro nemoćom. Drugu krajnost čine užasno u besmisleno umnožene bilješke, u koje autor trpa sve naslove dostupne na internet. Mada umjetnost nije u tomu, već u znalačkom biranju važnih autora i stavova iz mora stručne literature, te njihovu prikazivanju s pravim težištima. Vinko Šopčević čini upravo to. Najvažnije tvrdnje iznosi kontrastivno, postavljajući suočavanje bitnom značajkom čitave knjige. Na kraju naglašavam da se kroz cijelo dio provlači usredotočenost na izbore. Autor uvijek ukazuje na originalne ishodišta, njihova izdanja, pa ih često i citira. Srednjove poput kronike, samostalne kartulare, fotopise, gradske statute, mesnje i državne zakonike, sve do memoara iz 20. stoljeća političkih izjava i diskovina. Sadržajne linije djela razvrstao sam u 5 većih skupina. Prije svega želim naglasiti, djelo posljeduje samostalno na raci. To u ovom žanu uopće nije zanimljivo. Hrvatska je, zbog lišta žanra sinteza povijesti zemlje, i onako podosta težak zalog. Zbog svojstvenosti nacionalnog razvoja i etničke skupine, koje predstavljaju preteče današnjeg hrvatskog nacionalnog korpusa, živjele su u vrlo različitim državnim tvorevinama. Nacionalna integracija najviše se radila prema talijanskom predložku. Jedna od najvažnijih poveznica bio je katolicizam, pored kojeg su opstali vrlo jaki regionalni identiteti. Stoga bi bilo teško iznijeti njihovu povijest jedinstvenim pripovijedanjem. Autori, koji razmatraju prošlost Hrvata, pribjegavaju raznovrsnim rješenjima. Obično povijest pojedinih regija sagledavaju usporedno, čak i u posebnim izdanjima, što primjećujemo kod dijela u ranjenom vijeku Serbije pod uredništvo Nevena Budaka. U drugim slučajevima prisutno je načelo usredotočenosti na primorje ili kopno, ovisno o podrijetu autora, što povremeno narušava uravnoteženost. Vinko Šopčević u cijeloj knjizi prati vrlo područan sustav Drviša. On povijest Hrvatske ideju smislu piše s motrišta Ugarske krune, a u budućnom smislu gledajući je iz Zagreba. Zašto je to važno nama, Mađarima? Zato jer je ova hrvatska povijest namijenjena nama, dok bi se ta ista povijest Talijanima ili Srbima zacijelo pisala na sasvim drugi način. U njezinom središtu nalazi se zajednička mađarsko-hrvatska prošlost, ali nije usredotočena samo na veze, već se radi o sveobuhvatnoj povijesti zemlje spisano iz gledišta veza, uključujući i ostale regije od Istre i Dalmacije od do Bosne. Međutim, težište se neprestano nalazi na hrvatskoj sastavnici Ugarsko-hrvatskog kraljevstva. Dalmacija se primjerice nakon 17. stoljeća jedno vrijeme ne spominje, a zajedno s Istrom ponovno izbija u prvi plan u vrijeme narodnog preporoda, toliko važnog za sve hrvatsku povijest. Autor od Ladislava Svetog do Tijanova neprekidno govori o Ugarsko-hrvatskom kraljevstvu. Ovako hrvatsko gledište vrlo je malo prisutno u mainstreamu mađarske historiografije, mada bi bilo u potpunosti osnovano. Pomislimo samo na kartu povijesne Ugarske prije Tijana. Koliko je neobična i iskrivljena bez Hrvatske, jer nema podnožja, zbog čega se i urušava. Na ovaj način dijelo povijest Dalmacije ne razmatra samo u kontekstu povijesti Ugarske krune, već i Hrvatske. A požiravački dio ne doživljava kao oslobođenje čitave države od Turaka, kao što govore mađarski povijesni učbenici, jesu značajni dijelovi srednjovekovne hrvatske kraljevine,
Bihać i Južni krajevi i dalje ostali u vlasništvu, osvajača. Ovakav obostrani pristup može biti važan i za hrvatsku historiografiju, koji nakon 1526. vlastitu povijest tumači u kontekstu Habsburgovaca, Melčana i Osmanlija, sustavno zanemarajući ugarsku komponentu u stoljećima ranog novog vijeka. U drugom redu, dijelo posjeduje tematsku koncepciju. Ono je povijest zemlje u pravom smislu riječi i kao takva u drugom redu politička povijest. Bez toga bi se, naime, svaka analiza našla u zrakopraznom prostoru. Istovremeno, autor povijesti hrvatskog naroda pristupa sa vrlo izraženim osjećajem za društvenu povijest. Smješteno i u prostoru i vremenu neprekidno prikazuje razvoj hrvatskog društva od srednjovekovnih početaka do današnjih dana, uvijek se obazirući na promjene demokratskih uvjeta. Knjiga nema posebno poglavlje o povijesti kulture, koje kao obvezni priljesak visi po kraju ovakvih sudnica. Bez ikakve funkcije, donoseći oblično taksativna nabrajanja pjesnika, slikara ili glumaca. Autor se povješću hrvatske kulture kaniva biti u posebno već stanju, koje će se za cijelu napisati na jednom visokoj razini, nadajmo se što prije. Istovremeno, kao najbolje moguće rješenje, cijelo dijelo prožima namjera cijelopičkog pogleda na cijelovito hrvatsku povijest i kulturu, što uveliko pomaže razumijevanju njihove povezanosti. Uzmimo nekoliko primjera. Prije svega, to je područje na kojem najjače dolazi do izražaja temeljno arheološko umjetničko povijesno obrazovanje autora. U svezi stare hrvatske povijesti navodi bezbroj arheoloških primjera, predstavlja i tumači natpise, te na temelji umjetničkih motiva izlaže značajna stilsko-kritička zapažanja. Susrećemo se i s više lingvističkih primjera. Primjerice vezano za učestalost hrvatskih imena u dalmatinskim gradovima 12. stoljeća i dubrovačkih pisanih spomenika hrvatskog jezika. Autor je posebno na svom terenu u slučaju književnih relacija. Kod razmatranja pojedinih povijesnih rastolja, nikada ne zaboravlja skrenuti pozornost čitatelja na druge književne dimenzije, bilo da je riječ o dalmatinskoj i renesansnoj književnosti, hrvatskim prijevodima Biblije ili čuvenoj epigrami na Škrinji privilegija protonotara Ivana Zahvatija Dijakovečko. Citira brojne tradicionalne utemeljene primjere obrada događaja hrvatske povijesti u 19. i 20. stoljeću, na primjer priče o seljačkoj gumi i matiji kupcu, te vojevanju Pustoga. Mislim da nema boljega rješenja prikaza radikalne promjene pravca ugarsko-hrvatskih veza 1790. od usporedbe prougarskih pjesama Matija Petra Kapančića i nekoliko mjeseci kasnije protougarskog stihotvorina Tituša Perzovačkog. Izuzetno prikladnim s žanrovskim rješenjem smatram prekidanje glavnog diskursa mnogobrojnim studijama slučaja, kako bi se naracija podupila radikalnim primjerima. U ovome obliku, razmatrajući povijest Trogira, autor prikazuje razvoj dalmatinskih gradskih komuna, dok kontinentalnu urbanizaciju prikazuje preko primjera Zagreba. Samostalna pogleda posvetio je povijesti Istre i Bosne. Punim pogotovo poglavito smatram poglavlje u povijesti hrvatskog jezika. Ja bih ovo poglavlje zbog nedovoljne maštovitosti stavio na početak knjige. Istini za volju čak nije na tom mjestu i nego stajalo, dok ono se, naravno, javlja na funkcionalnom aplikaciju evokaciji kod ilinizma i 19. stoljeća, što se uopće ne može shvatiti bez pozadine u problematici jezične standardizacije.